napravi tešku industriju, Gabo Menđer napravio tešku industriju, pa je on tražio pjevača. A našao u pogrešnom jednom ovako pjeva, gdje će tu teškoj industriji neko pjevati u tom setu. Onda nam jave da ima u Travniku jedan medjet koji prodaje pifle. I ovako govori. Kako dođe, tako ga mi odmah uposlimo da nam služi kad zatreba za tešku industriju neke riječi da on to zna. I on bude dobar, ali neodgovoran ja. On žene zove tijelo. Tijelo. Gdje si pravi? Pa on me kaže sa jednim tijelom. A takav čovjek je bio jedne godine u Dublinu. Lej, da, sjećate se. On je to pjevao tamo, ali on bio u Dublinu. U Dublin, kad piše Dublin, tamo je. To tako, taj tijelo u Dublinu, neodgovoran. Ali dobro otpjevao, bio sam na dva njegova koncerta i vidim da zna. Da zna.